Ekipa, ovo što se događa u Hajduku Split nadilazi sva očekivanja. Atmosfera u klubu je napeta, a najnovije informacije koje su izašle u javnost pokazuju da je situacija gora nego što se mislilo. Strpljenje Genara Gattusa, trenera koji je doveden s velikim ambicijama, potpuno je nestalo. A priča ide dalje. Gattuso i predsjednik kluba Ivan Bilić više ne razgovaraju. Da, dobro ste čuli. Trener i predsjednik su prekinuli komunikaciju, a to sve zbog velikog nesporazuma oko pojačanja za momčad. Naime, Bilić je obećao 4 nova igrača prijeko potrebna za ovu sezonu, ali ništa. Niti jedno jedino pojačanje nije stiglo, a Gattuso je očito izgubio strpljenje. No to nije sve. Prava bomba je eksplodirala kada je bivši sportski direktor Nikola Kalinić otkrio sočne detalje ove unutarnje drame. Prema njegovim riječima, trener i predsjednik nisu progovorili ni riječ više od mjesec dana. Zamislite, ljudi. U klubu koji se bori za vrh, trener i predsjednik vode tihu ratnu igru bez komunikacije, dok momčad trpi posljedice. I kao da situacija nije dovoljno loša, Kalinić, koji je pokušavao održati stabilnost, na kraju je postao žrtveno janje u cijeloj priči. Umjesto da riješi probleme, Bilić je odlučio da se Kalinić mora povući, pa je bivši direktor otišao na stražnja vrata, ostavljajući za sobom klub u još većem kaosu. Najšokantnije je to što se cijela ova zbrka čini usredotočena na jedno, smanjenje troškova. Predsjednik Bilić je došao s jasnom misijom da smanji financijske izdatke, ali to je očito išlo predaleko. Očigledno je odlučio da igrači poput Lovre i Livaje predstavljaju preveliki financijski teret i da nisu vrijedni ulaganja. Ali sada, bez pojačanja, momčad je prepuštena na milost i nemilost, a pritisak raste iz dana u dan. Gattuso je pod ogromnim stresom i čini se da se bliži trenutak kada će eksplodirati. Ova kriza očigledno ne obuhvaća samo pitanja na terenu. Ovdje se vodi i prava borba za moć unutar kluba, gdje sukobi na višim razinama dodatno kompliciraju stvari. Što mislite, kakav će ovo imati utjecaj na navijače? Hajduk prolazi kroz nevjerojatno osjetljivo razdoblje, s velikim očekivanjima pred sobom, a navijači samo gledaju kako klub tone dublje u probleme. Bez jasnih odgovora ostaje pitanje, hoće li Gattuso izdržati pod ovim pritiskom? Hoće li uspjeti izvući momčad iz ove krize ili će poput Kalinića uskoro i on biti gurnut van, žrtva ove borbe unutar kluba? Jedno je sigurno, atmosfera u Hajduku je daleko od zdrave, a svi koji prate klub mogu se pripremiti na nove preokrete i šokove. Situacija je sve gora, a čini se da je ovo tek početak dublje krize. Stoga, pretplatite se na kanal i ostanite uz nas. Donosit ćemo vam sve najnovije informacije o ovoj eksplozivnoj situaciji, jer vjerujte, ova priča ima još puno toga za otkriti. Pratite nas, jer će se ovdje još puno toga dogoditi.